Dobrodošli, u današnjem klipu pokazat ću vam kako izvući ležajeve koji su zapekli. Pa počnemo sa par osnova o ležajevima, odnosno u ovom slučaju kugličnim ležajevima. Znači imamo dvije košuljice, te košuljice imaju znači precizno pobrušene utore unutra po kojima se valjaju kuglice. Imamo same kuglice i imamo krunu, odnosno vjenčić koji drži te kuglice ravnomjerno raspoređene. Evo, znači njega možemo vidjeti unutra ovdje. Sad kad znamo kako radi, ajmo malo o tolerancijama. Ovo ovdje imamo 6001 ležaj, znači 28 mm vanjkašnji promjer, 12 mm unutrašnji promjer. Da bismo dobili pravilne dimenzije, znači rupa u koju ulazi ležaj mora biti 27,99 mm, znači u minusu 1/100 mm. Osovina na kojoj se taj ležaj nalazi bit će 12,01 mm, znači 1/100 u plusu. Znači samim time dobivamo takozvani press fit, odnosno tvrdi dosjed, ako se ne varam. Time omogućujemo da ležaj ima potrebne tolerancije, znači da se lagano vrti, da nema onoga unutra hrstanja, da nema zapinjanja. Ovo je pravilo za većinu ležajeva, mada imamo isto tako i brzo okretne ležajeve, znači za velike okretaje, koji imaju znači veću toleranciju, znači između kuglice i ove dvije košuljice. Ne znam da li se zove košuljica, ali za naše potrebe neka bude. Ako netko zna kako se zove na hrvatski, prosvjetlite me slobodno u komentarima. No dobro, da nastavimo. Znači, prilikom brzih okretaja te kuglice će se zagrijati, a samim time, kao što znate, materija se širi kad se grije, tako da treba imati veći dosjed. Iskreno, te dosjede možete naći u Krautovom strojarskom priručniku ili probajte na Google. No dobro, znači da vidimo mi kako ćemo rastaviti ovaj ležaj. Kao što vidite, svaki od ovih ležajeva znači može, a i ne mora imati ovaj takozvani štit, odnosno prašnik. Može biti metalan, može biti od gume, kao što je ovaj na primjer. Prvo što ćemo napraviti je izvadit ćemo taj prašnik. To možete napraviti sa, na primjer, šaraf cigerom, oštrim nožem, čavlom. Znači, kad izvadite njega vani, ostaje nam ovako nešto. Znači, imamo kuglice i imamo krunu koja drži kuglice. Da bismo rastavili ležaj, morate izbiti tu krunu. Ja to obično radim čavlom. Kad to sve izbijete, dobit ćete, znači, to će izgledati ovako, imate kuglice, ajde stane u sredno, tako. Znači, da biste rastavili sve kompletno, gurnete kuglice sve na jednu stranu i onda će se dogoditi tu da ćete imati dovoljno mjesta da te kuglice ispadnu vani. Kad smo napravili to, znači, odvojili smo dvije, znači, čahure ili kako hoćete ih zvati. Naprimjer, recimo da imate ovu čahuru koja je zapela na osovini i neće van. Pokušali ste sve, pokušali ste ulje, pokušali ste grijati acetilenom, nije išlo, zapeklo je. Znači, kako ćemo skinuti ovo? Ovo ćemo skinuti tako da ćemo ju prerezati, odnosno zarezati. Sa jednim ovakvim malim brusom, znači dremelovin, zasječite ju ovako. Znači, kada radite to na taj način, samo pazite da tu nemate nikakvih važnih površina, tipa za o-ring, za semering ili tako nešto. Ako imate, znači možete to zaštititi sa, na primjer, bakrenom cijevi ili komadom lima. Ako imate takvu jednu važnu površinu, onda vam je isto tako bolje umjesto rezati ravno, režite ovako, znači u koso. Samim time izbjegnut ćete da oštetite dotične površine. Ne trebate ići 100%, dosta vam je znači 90% od ove debljine tu.
Zarežite na jednoj i na drugoj strani, znači i matrija će popustiti. Ugrijete ga malo, ostatak je znači čekić i dlijeto i udarajte i iziđi će vani. Vrlo uspješna metoda, eto, pokazala mi se dobra u prošlosti, a sada vidimo na ovu vanjsku čahuru, odnosno košuljicu ili kako ih hoćete već zvati, znači kako ćemo ovu košuljicu rastaviti, odnosno izvaditi ako je zapekla. To radimo tako da uzmemo elektrodu i aparat za varenje i znači povarite unutra ovako. Varite na tri mjesta, 1, 2, 3 na trokut, znači varite 6 puta, znači dupli trokut. Kad se var ohladi, taj var će se naime stisnuti i samim tim stiskanjem omogućit će da vam ova čahura ispadne vani. E sad, ima još jedan alat koji, nažalost, eto nije tu da vam ga pokažem, ali vrlo jednostavan je za napraviti, znači, pa ajmo pogledati kako se radi. Radi se tako da uzmete navojnu šipku, znači treba vam jedna matica. Maticu možete staviti tu još jednu ili možete zavariti, nebitno. Znači treba vam jedan uteg, znači treba nešto teško. Taj uteg probušite tu u centru, znači rupu kroz sve. Stavite ga preko navojne šipke i znači kako vi potežete i udarate u maticu, tako on izvlači ležaj vani. Sada ajmo napraviti još i taj komad koji znači, služi da bismo sve to povezali zajedno. Znači, trebat ćemo jedan ovako komad željeza, probušite rupu, znači rupu skroz, možete narezati navoj, mada i ne morate, možete staviti navojnu šipku, znači ovako i maticu, radit će sasvim dobro, ili možete zavariti dva spoja. Uglavnom, kad smo to napravili, znači treba nam sljedeće. Znači, uzmemo ovako jedan vijak, uzmite turpiju i tu poravnajte, znači da sjedne ovako. Kad je sjeo unutra, zavarite, znači jedan tu, jedan preko puta i sve to, znači fino zavarite za ovaj naš komad koji smo napravili. Kako vi znači udarate utegom po matici, tako će ležaj izaći vani. Eto jedan zanimljiv alat, dosta jednostavno za napraviti. U prošlosti mi se pokazao kao isto solidan način. Umjesto vika, naravno ako imate dužu znači neku rupu, možete staviti i navojnu šipku, radit će jednako dobro. Znači sad ajmo malo o nekim možda manje invazivnim metodama koje bi vam isto tako mogle pomoći. Znači radi se o penetrativnom ulju. Samo što ovo nije penetrativno ulje, znači ovo vam je naime baby ulje. Ono znači ulje koje koristite za malu djecu. Imate ga posvuda za kupiti. Povoljno je, može biti bilo koje vrste, znači nebitno je. Kad ugrijete znači rupu oko ležaja ili odnosno osovine, ukapate par kapi ovog ulja. Ovo ulje je niskog viskoziteta, a kad ga ugrijete, znači bit će praktički kao voda, vrlo dobro penetrira u znači materijal. Radi, pokazalo se odlično, koristim ovo dosta kad imam znači zapekle vike. Isto tako, možda bude i dobro i za ležajeve. Ja ga koristim, pa je isto ok. Znači, ovdje imamo znači običnu svijeću, ovo je parafinska svijeća. Isto tako, kad ugrijete znači komad oko ležaja, samo fino stavite, prislonite parafinski vosak na to, on će se otopiti i znači ući će u rupu. I s time podmazati. Znači, eto, još dva trika. Rade isto tako dobro na znači maticama i zapeklini vicima. Ako imate znači hrđu oko ležaja, to možete skinuti sa limunskom kiselinom koju možete kupiti jednostavno u dućanu. Razredite je u omjeru na 1 litru, stavite 40 grama kiseline. Isto tako znači ostavite dan, dva. Ako želite brzi rezultat, upotrijebite fosfornu kiselinu. Imate za kupiti pod nazivom Ivarost K20. Čak i radi, ja mislim, firma iz Karlovca, ako se ne varam. Eto, znači, to bi bilo toliko u ovome videu.
Hvala vam na gledanju, do sljedećeg videa, doviđenja.